sam bila u ulozi roditelja djeteta sa teškoćama na sastanku sa premijerom Plenkovićem, sa ministrom Berošem i sa ministrom Piletićem. Važni resori što se tiču djece s teškoćama, nedostaje nam je još ministar Fuchs iz sustava obrazovanja da bi to bila kompletna slika. Razlog zašto smo mi danas ovdje je taj što djeca s teškoćama nemaju dostatnu rehabilitaciju na području cijele Republike Hrvatske. Ante je samo primjer odnosa trenutno i kako djeca s teškoćama prolaze u Republici Hrvatskoj. Pokušali smo iskomunicirati, nadam se da smo uspjeli, o potrebi integriranog pristupa multidisciplinarnog sa djeci sa teškoćama. I u principu smo mi danas došli na drugačiji način razgovarati sa premijerom. Ja kao mama sam dala glas svome djetetu da on pokuša iskomunicirati koje su njegove teškoće i što je njemu potrebno. Naša iskustva su ta da kod djece s teškoćama u razvoju vrlo često se zna dogoditi da im se postave prepreke i da se od njih ne očekuje puno. I kad se toj djeci pruži prilika, ta djeca naprave iznenadene sve i pruže puno toga. Upravo je to se dogodilo nakon dugo vremena i naše borbe, nakon što nismo uspjeli u sustavu socijalne skrbi ostvariti svoja prava. Uspjeli smo dobiti priliku u redovnom gradskom vrtiću u Slavonskom Brodu i tu je krenula jedna jako lijepa priča o integraciji koja je rijetka na našem području. Ante nije prvi i nije jedini, ali je vrlo rijedak slučaj djeteta sa višestrukim teškoćama da dobi takvu priliku. Mnogi su mislili da to neće ići i da će biti vrlo teško. U konačnici se pokazalo da je vrlo lako i jednostavno. Djeca su odradila sav posao i pokazala nama odraslima kako se u principu integracija provodi i kako se djeci s teškoćama treba pristupiti. Individualno i prijateljski. U tom tonu prijateljski išli smo i prema premijeru u nadi da kad si prijatelj onda pomažeš onome do sebe. I Ante ima jako puno prijatelja i svi prijatelji kad ga upoznaju pruže mu pomoć. Tako da smo došli danas da se osobno upoznaju kako Ante i da premijer skupa sa ministrima dobije sliku kako djeca s teškoćama malo drugačije vizualno izgledaju, kad ih držite, kad ih osjetite. Drugačije osjećaj nego kad gledate sa strane i kad nemate dodir i komunikaciju s njima. Mislim da smo dobili jedan prijateljski odnos, da ćemo uspjeti u konačnici riješiti problem koji mi ovdje jesmo došli, a to su rehabilitacije djece s teškoćama. Konkretno danas je tu Ante. Skrenuli smo pažnju o potrebi za integriranim pristupom djece s teškoćama. Ja vjerujem da ćemo mi to na našem području uspjeti realizirati u vrlo skorom vremenu, tako je bilo rečeno na sastanku. Što vam je to točno ponuđeno i kako je zapravo to sprijateljavanje s premijerom izgledalo? Je li ga držao, koliko? Što vam je na kraju krajeva sam premijer rekao? Pa ono što smo mi u principu u konačnici došli do premijera iz razloga što je nama sustav nudio puno stvari koje Ante kao takav nije mogao koristiti, više se išlo da se zadovolji forma. Ono što sam ja tražila od premijera kad su u pitanju djeca sa teškoćama u razvoju, da se ne zadovoljava forma nego da se pruži individualan pristup. I što vam je konkretno ponuđeno? Jesu li vam sad što vam je rekao? Je li rekao da će nešto napraviti? Konkretno u slučaju Ante kako je, mi bi trebali imati terapiju svaki dan, izostati iz vrtića svaki dan i gubiti smisa onda i vrtića i terapije koje su vremenski kratke ograničene. Tražili smo da to bude integrirani multidisciplinarni pristup, da se odredi jedan dan za terapiju, individualno svakom djetetu kako odgovara i da u tom intenzitetu, s obzirom na kratkoću terapije, ako spojimo 2-3, da oni imaju puno više smisla i da su funkcionalni i da djetetu odgovara. I tražila sam ono što je optimalno za moje dijete, ali takav pristup integrirani je optimalan za svu djecu. Tako da sam skrenula pažnju. I što su rekli? Rekao da će se nešto napraviti po tom pitanju, da će, ne znam, nija postaviti nekakav sustav, ko će to raditi. Mislim, sad je sve više manje i negdje na udrugama, negdje na posebnim institucijama, zavisi kako koji grad ima, jel? A kako koji grad nema. Mislim, da li onda
jel vam rekao da planiraju napraviti nekako sustavno rješenje? Koja je to institucija koja bi trebala pružiti rehabilitaciju? Planova je uvijek puno, obećanja ćete uvijek dobiti, ali ono mislim što je naša misija bila danas osvijestiti. Nije isto kad razgovarate sa nekim djelatnikom u ministarstvu koji će vam doći pokazati grafove, pričati o ranoj intervenciji i o pružatelju usluga i doći i sa djetetom i pokazati da sve ono što je zakon pružio omogućio da mi nismo koristili. Imala sam dojam da premijer do sad, on vidi da mi to imamo. Teško je shvatiti nekome s kim ne razgovarate, niste u bliskom kontaktu, što to znači kad imate usluge na papiru. Mislim da je premijer ovim putem dobio drugi kut gledanja, kut roditelja koji je jako bitan i mislim to su sve stari problemi o kojima smo mi razgovarali. Spomenulo se broj od 25.000 djece sa teškoćama. Ono što bi ja rekla, to su djeca sa teškoćama, ali kad imate dijete sa teškoćama tu vam je uključena onda obitelj. Ja sam skrenula na pažnju, na obitelj, na potrebe tih obitelji, da to više nije 25.000 djece, da je to već pomnoženo sa 2, 3 ili 4 puta. To su obiteljski problemi i to je ono što mi tražimo podršku sustava za konkretno cijelu obitelj, ne samo dijete. Jer da bi dijete u konačnici bilo sretno, vi morate imati sretnog roditelja, sretnu obitelj.